Zanimljivo, časopis Ekonomska istraživanja više privlači znanstvenike iz SAD-a, Velike Britanije, Kanade i Litve, no one iz regije. Obično naši znanstvenici percipiraju da domaći radovi domaćih znanstvenika nemaju toliki impakt, što samo po sebi onda generira taj paradoks da sami sebi u stvari snižavamo vrijednost i impact faktora naših istraživanja, jer nije realno očekivati da radovi koji su vezani uz hrvatsko gospodarstvo budu toliko citirani u Americi, budući da ne tretiraju tematiku američkog gospodarstva, tako da na neki način hrvatski znanstvenici sami sebi rade probleme oko tog dijela. Časopis koji iz Pule u svijet odlazi uz pomoć suizdavača Taylor & Francis zahtjeva dinamiku podizanja kvalitete. Činit će to privlačenjem što više priznatih međunarodnih znanstvenika u uređivačke odbore, kao i razradom sustava pomoćnika. Svaki bi od njih obrađivao i recenzirao radove iz svoje specijalnosti, izdvajajući vrhunske radove od onih koji to nisu. Koliki je njegov utjecaj dokazuju i pozivi ministarstava iz drugih zemalja. Oni traže da mi prođemo proceduru priznavanja časopisa i ulazak u njihove baze za referentne časopise. Primjerice u Italiji već sada mi smo rangirani kao A1 časopis, odnosno najbolji časopis za rangiranje, odnosno za napredovanje njihovih znanstvenika. Međutim, svaka zemlja ima svoj postupak i teško je sad uskladiti, a zahtjeva ima jako puno, to je sad gotovo već iz 20 zemalja, što znači da naš časopis postaje referentna točka za izbore u zvanje nastavnika. Sličnu bi budućnost mogao imati i časopis posvećen inovacijama i kompetitivnosti koji je danas predstavljen, a za 15 dana bit će dostupan i na virtualnim mrežama. Izlazit će 4 puta godišnje i sadržavati po 9 radova. Naime, objava znanstvenicima predstavlja ključnu kariku ka stjecanju viših zvanja, a na nju nekad čekaju i po 2 godine. Istraživat će se inovacije s aspekta prava, međunarodne razmjene, uvjeta, potražnje, zatim marketinga inovacija, klastera, umrežavanja za područje inovacije i slično, ali i za razvoj informacijskih tehnologija koje također pridonose konkurentnosti. Oba su časopisa u digitalnom i tiskanom izdanju na engleskom jeziku, a njihovo je preuzimanje besplatno.